Transparentno s Hrebakom. Gradonačelniče, dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan i vama. Građani Hrebaku. Počelo je novo polugodište, odnosno nastavak polugodišta nakon zimskih praznika. Zbog obnove bivšeg đačkog doma, dio učenika glazbene i medicinske na nastavu ide u elektrometal. Je li ondje sve spremno za nastavu? Kako ste prilagodili taj prostor? Da, dakle, imali smo nekoliko sastanaka i sa zamjenicom župana i sa nadležnim resornim službama unutar županije, dakle, naravno i sa našima, sa ravnateljima škola. Koliko imam ja informacije, sve smo se uspjeli dogovoriti. Mi ćemo i podmiriti jedan dio troškova nastalih premještanjem glazbene škole. Dakle, oni su bili u prostoru, mislim, u danim okolnostima su zadovoljni sa prostorom, iako nije to sad ono što naravno oni očekuju. Oni naravno da žarko žele što prije useliti nove prostore glazbene škole. Nekoliko mjeseci će se strpiti, ali evo, naišli smo na stvarno jedno jako veliko razumijevanje od svih aktera u toj cijeloj priči. Evo, i nadam se će se i roditelji isto tako malo strpiti, ali ovo je stvarno bila povijesna šansa da obnovimo i da ove sve zgrade, ali isto tako da je napravimo studentski dom u Bjelovaru. I evo, nadam se da svi smo podnijeli određen dio žrtve i dogovorili smo se oko svakog detalja, tako da mislim da neće biti problema i da ćemo izdržati tih nekoliko mjeseci svi u ovim nekim novonastalim okolnostima. Znate svi da do 36. moraju završiti radovi. Mi ćemo vrlo vjerojatno već ovaj tjedan krenuti sa samim radovima, tako da evo, hvala im što su bili tu maksimalno kooperativni, izišli nam u susret i što su isto shvaćaju koja je ovo velika i, rekao bih, povijesna čak šansa da se te sve zgrade i obnove i da ih dotjeramo u red i da one budu opet, rekao bih, na neki način otvoren prostor za neke nove kulturne i obrazovne i sve druge sadržaje u našem gradu. Posljednjih dana ponovno negoduju mještani Gudovca zbog sporih radova, kažu, na obnovi ceste. Jeste li u kontaktu sa Hrvatskim cestama? O čemu se radi? Jesam, u kontaktu sam sa Hrvatskim cestama. Naravno, uvijek u građanima sve izgleda jako sporo, tako izgledalo je sporo i Korzo, a sad vidite da se Korzo jako ubrzalo. Naravno da ide nešto sporije od očekivanja koliko sam u kontaktu s Hrvatskim cestama, međutim, izvođač je dobar. Hrvatske ceste imaju ok i nekakva, rekao bih, i rješenja. Međutim, ono što je činjenica je da je jedno vrijeme padala kiša, sad je opet zapao snijeg. Naravno da to uzrokuje određene probleme određenim kućama, određenim građanima na glavnoj cesti. Mi znamo već koje su to lokacije gdje se kiša sa polja, doslovce sa polja, slijeva prema samoj cesti. Tu se moraju riješiti neki odvodni kanali i koliko imam informacije, radi se upravo na tome da se naprave određene rješenja. Naravno, ne na spoj na cestu, jer to ne bi bilo u pravilima struke, nego da i mi kao grad možda jednim dijelom isto tu doprinesemo, da vidimo kako, na koji način riješiti tu odvodnju sa polja. Dakle, ne radi se o oborinskoj odvodnji, dakle, sa kuća ili sa krovova, nego doista takav je profil terena da se jednostavno voda slijeva ljudima i da bi nekim kućama moglo čak biti, onako, rekao bih, i potopljen dvorišta. U kontaktu smo i sa Hrvatskim vodama i sa Hrvatskim cestama. Ja vjerujem da se iznaći neko rješenje. Hrebak građanima. Ovog tjedna imali smo i konferenciju za medije gdje smo predstavili i nova ulaganja i htjeli smo predstaviti građanima javnosti kako, na koji način se odvija projekt na Bjelovarskim dolinama. Dakle, mi tamo gradimo najmoderniji sustav gospodarenja otpadom u Hrvatskoj, jedan od najmodernijih. Dakle, neće puno gradova moći imati takve sustave. Mi smo doslovce 5 do 12 povukli ogromna sredstva iz europskih fondova. Radi se o kontinuiranom ulaganju od preko 100 milijuna kuna u sustav gospodarenja otpadom. To je ogroman novac, a ono što je najbitnije, prošle su, dakle, sve nabave i izvođače smo dobili i naravno, evo, još nekoliko mjeseci i cijeli taj projekt će biti gotov. Mi čak planiramo da u idućih 2 do 3 mjeseca bude sve završeno, možda čak i ranije, a sa probnim radom bismo počeli već tamo negdje krajem svibnja, početkom lipnja i onda, dakle, period uhodavanja, edukacije s građanima. Ja vjerujem doista, vidite da su i spremnici za odvojeno prikupljanje otpada isto tako podijeljeni i mislim da stvarno u suradnji s našim građanima možemo imati jedan od najefikasnijih, ako ne i najefikasniji sustav gospodarenja otpadom u Hrvatskoj. Kratko i jasno.
Šuška se o novom poskupljenju vrtića, je li ta informacija točna? Imamo informacije da su vrtići nezadovoljni sa cijenom. Mi smo tu spremni uvijek na razgovore, međutim pokušat ćemo naći neko kompromisno rješenje da se opet ne ide u nekoj mjeri, da se opet sve prevali samo na leđa roditelja, nego će tu i grad preko gradskog proračuna isto tako odraditi svoj dio. Ne želim da na vrtići budu nezadovoljni, realno gledajući oni imaju svoju određenu računicu. Realno kad gledamo, kad sve je poskupilo u cijeloj Hrvatskoj, mi tu se odupiremo stalno tim, rekao bih, poskupljenjima vlastitih usluga. Vidite da nisu još uvijek u gradu Bjelovaru poskupili režijski troškovi, dalje to držimo pod kontrolom, tako da evo, pokušavamo olakšati na taj način građanima i koje pitanje koliko to još možemo raditi, koliko će to biti realno. Za sad stojimo dosta dobro, vidjet ćemo u kojem smjeru će to ići, odradit ćemo nekoliko sastanaka sa vrtićima. Ali ono što već sad mogu reći da će to sigurno biti, da ćemo se naći negdje na pola puta, jer uvijek smo do sad uvijek tako funkcionirali s našim vrtićima, želimo da nam vrtići budu zadovoljni, a da opet i naši građani budu zadovoljni. Gradonačelniče, hvala vam na gostovanju u emisiji. Hvala i vama. Transparentno s Hrebakom.